Dame i gospodo, drage Hrvatice i Hrvati, generalni direktor Hrvatske radiotelevizije, gospodin Antun Vrdoljak. Dragi gledatelji i slušalci Hrvatske radiotelevizije, dragi gosti, dragi prijatelji, dobrodošli večeras na ovo naše sjećanje na dane koji su sigurno iza nas, a koje sigurno nikad nećemo zaboraviti, dok je u nama srca, dok je u nama duše, dok je u nama misli. Dobrodošla Hrvatska, ti raseljena Hrvatska koja nas gledaš večeras preko satelita, i ti Hrvatska u domovini. Dozvolite mi, puno je uzvanika ovdje, puno je uglednih ljudi, da jedno ime ipak spomenem. Dozvolite mi da u ime svih izvođača, svih stvaralaca, pozdravim čovjeka koji je za ove dane, za ovu radost učinio beskrajno mnogo i koji će, kao što kaže Dostojevski, ući u sjećanje naroda zato što ga je narod zavolio. Dozvolite mi da pozdravim predsjednika svih Hrvata, slobodne Hrvatske domovine, doktora Franju Tuđmana. Samo mi, koji smo toliko žudjeli za slobodom, samo mi znamo šta nam znači ovo što sad imamo. Kao u ogledalu zrcale se danas svi naši martiri, sva naša stradanja, sve naše želje, cijela naša povijest, povijest želje, povijest čežnje za slobodom, jer bi se usudio reći da smo samo takvu povijest imali. Danas su pred nama i Zrinski, i Frankopan, i Kvaternik, i Stjepan Radić, i odsječene glave i prostreljena srca. Danas je uz nas ovdje naša mladost koja ostala na našim radištima, od mog Jovića iz Aržana sa naših Plitvica do ono 3 posljedna junaka koji su još jučer, na dan slobode, položili svoje živote na oltar, Karlovački oltar slobode, čežnje za njim. Ove pjesmice, ovo što ćete večeras gledat, nastajalo je tamo gdje je nastajala i sloboda hrvatska. Od ratišta do podruma, svagdje gdje se čeznulo, svagdje gdje se želilo, svagdje gdje se snatrilo. Ove će pjesme sigurno, neke od njih, nadživjet nas. One će živjeti sigurno stoljećima kao što živi, čuli ste, još Hrvatska nije propala, prosto zrakom ptica leti. One će biti pohranjene u onoj antologiji koja je najljepša, u antologiji srca. Pozivam vas da večeras uživate, da obnovimo uspomenu na te strašne dane u kojima su te naše muze pjevale. Veselim se da vas mogu pozdraviti i da vam mogu poželiti dugu, sretnu, jedinu domovinu Hrvatsku. Hvala vam lijepa.